Udruga za promicanje umjetnosti, duhovnosti i kulture Adoro Design objavila je novu knjigu spisateljice i likovne umjetnice Darije Karmele Kovačević pod nazivom Vječnost u treptaju oka. Ova četvrta knjiga, kao i sva njena dosadašnja djela, priča o vječnoj ljubavi, nadi, radosti, oprostu, o čovjeku. Pjesme su kao uhvaćeni snapshot trenutka, jednostavnih, a dubokih u svom značaju. Poeme su to o pobjedi dobra, o rasvjetljavanju našeg unutarnjeg svemira i dar su svima onima koji vjeruju da je ljubav jača od neljubavi, a svjetiljčica onima koje je uhvatila noć. U potrazi za draguljem koji se krije u svakom od nas, ova knjiga je jedan nježni i dobroćudni priručnik što obasipa jednostavnošću, krasotom, mirom i pouzdanjem u Boga, napisala je u predgovoru Nena Kovačević-Blašković, likovni kritičar.